Hi. 660-658 Marketing Radio Krke. Pronto? Allo, pronto. Svolte. E parla italiano. Come? Neki italijan fali se da govori italijanski. Izvolite. Pronto, per mobilja, capisci? Piši, mate, nešto ima reći. Kaži. Kažite, izvolite. Amiko, capisci? Piše, mate, piše, recite vi šta hoćete. Alo. Prego. Di se vi točno nalazite? Alo. Prego. Preko, postavljamo da razgovaramo telefonu. Preko, razumio sam. Dođite ovamo. Ljudi moji, još navalio, piši. Italiano vero. Ne morate govoriti italijanski da biste naručili italijansku kužinu. Italijanske kužine vrhunske kvalitete i najsuvremenijeg dizajna u salonu namještaja Aran. Nudimo kompjutersko rješenje prilagođavanja vašem prostoru, povoljnu cijenu i visoku kvalitetu. Italijanske kužine Aran. Prodajni centar Dicmo. Telefon 660-802. Salon namještaja Aran. Ekskluzivno gurmansko mjesto u Drnišu, restoran Kod Tome. Svetog Ivana, restoran Kod Tome nudi vam veliki, bogati izbor jela i pića, koljenica, teletina ispod peke, domaći pršut, mišni sir, lešunjanjetina i drugi specijaliteti po narudžbi, i to po vrlo pristupačnim cijenama. Da, restoran Kod Tome u Drnišu organizira i svadbene svečanosti do 300 zvanika za 25 eura po osobi, uz neograničeno jelo i piće. Proslavite rođendane, krizme, pričesti, krštenja i druge svečanosti u restoranu Kod Tome. Mi smo na telefonu 886-415 i radimo od 7 do 23 sata. Pronađite zabavu i posjetite u Drnišu ekskluzivni restoran Kod Tome. Na 96,3 MHz. Vaš radio. Radio Krka. Poštovani slušatelji, predlažem da i u našem nastavku Open Mixa ili poslijepodnevnog dijela programa Radio Krke ostanete na valu 96,3 MHz. Podne je i 16 minuta. Čuli ste, temperatura je zraka prihvatljivih, toplih za od oba godine, od 15 stupnjeva Celzijevih u Kraljevskom gradu. Ima još malo oblačnosti, kratkotrajnih kišnih razdoblja, ali evo, u ovim trenucima ipak ne plače nebo. U nastavku jasno uz naše servisi zanimljivosti i informacije iz grada i županije, predlažem da poslušate razgovor sa jednim od predsjedničkih kandidata za budućeg predsjednika Republike. U gostima u studiju bit će nam gospodin Stjepan Gnjeć. Dobro je znati da ništa nije
U nastavku daljeg programa, sve vam skupa srdačne pozdrave, upućujemo ako se od ovog trenutka uključujete u naš program. Dragi slušatelji, kao što smo i najavili, nešto malo ćemo više o predstojećom predizbornom predsjedničkoj kampanji, kako god hoćete. Ima nekoliko naziva koje možemo rabiti. Plejada što poznatih, što malo manje poznatih imena su u trenutačnom prikupljanju 10.000 tih famoznih potpisa naših birača kako bi i službeno mogli biti kandidati od 18. ovoga mjeseca u utrci za budućeg i novog predsjednika Republike Hrvatske. Jedan od onih koji je već u prijašnjim godinama pokušao odmeriti svoje predsjedničke snage s predsjednikom Mesićem i gospođom Jadrankom Kosor je i naš sljedeći gost, gospodin Stjepan Knjači. Dobar dan i dobrodošli u studiju. Dobar dan, pozdrav na sve slušatelje Radio Krke. Stjepane, u uvodnim riječima htio sam iskazati našim slušateljima, dakle, vi imate već, rekao bih, jednog dodatnog predsjedničkog iskustva kada je u pitanju utrka za budućeg predsjednika Republike. Pa da se ja predstavim našim slušateljima, ja sam jedan mladi 33-godišnjak koji želi reći i poslati poruku prije svega javnosti da je vrijeme. Ovi koji su do sada bili, nisu ništa napravili, odveli državu u rasulo i propast, je trebalo biti definitivna prošlost, a vrijeme je za nove ljude neovisne o takvim politikama gdje se je u politici uvriježilo pravilo, a to bi prije svega trebalo biti iznimka, ko će više uzeti, a ne ko će bolje nešto za one koji predstavljaju i oni za one koji ih plaćaju nešto napraviti. Imate 33 godine, rodom ste iz Krvavca, pored Metkovića, ili živite trenutačno u Zadru. 33 godine, mlad čovjek, a koliko ste već, da tako kažem, u političkim vodama, obzirom da ima i predsjednik ste i jedne zanimljive gospodarske stranke, postajete javna osoba i tako dalje. Ja sam u političkim vodama od samog početka stvaranja ove države, što izravno, što neizravno. Neizravno dok sam pomagao mojim prijateljima, nadređenima, rodbini da stvorimo jednu novu državu kao pravednije društvo, a izravno od 96. godine kad sam se aktivno priključio i htio svojim zalaganjem nešto dobro napraviti. No, međutim, kad sam vidio kako funkcionira taj jedan sustav koji je otpadnik prošlih sistema, ja sam se odlučio na samostalnu, ajmo reći, političku karijeru, osnivajući jednu novu političku opciju gdje danas imamo 25.000 članova, sve većinom redom mlađih ljudi do 35 godina i nešto starijih koji će reći da osnove političkih gledišta na sve ovo oko nas mogu biti sasvim drugačije, časna služba u interesu naroda, a ne ono što smo do sada vidjeli. Da, kad sam rekao da imate iskustva iz života predsjedničkih izbora, vi ste već jednom se kandidirali za predsjednika Republike, od tada vas javnost malo i bolje poznaje. Kako gledate na do sadašnjih tijek kampanje? Trenutačno se prikupljaju potpisi za 10.000 ili potpisa kako bi bila pravovaljana kandidatura. Moja prva kandidatura za predsjednika države je bila apel, krik javnosti na medije. Čast iznimkama, ali da znate, hrvatski građani, mediji su u službi onih koji su i privatizirali, koji su na jedan način opljačkali ovu državu koja je šaptom pala, i ja sam htio tada poslati poruku jer nije moguće u ove drugim vremenima kada nisu izbori javno se javiti i reći neka svoja mišljenja, reći neke svoje strategije, podastati neke brojeve, neke činjenice na koji način treba voditi javni posao. I onda smo morali doći u situaciju da iskorištavamo vrijeme izbora da pošaljemo te određene poruke. Sve do zadnjih parlamentarnih izbora, dok nismo osnovali tu jednu opciju, novu opciju koja se zove Gospodarska stranka, koja je neovisna i o lijevim i desnima, koja okuplja među svojim članovima sve ljude, znači i bilo neovisno o nacionalnoj, društvenoj, političkoj, bilo kojoj nekom pripadnosti, ali one koji će poštivati pravila igre, koji će javno obznaniti kod javnog bilježnika svoja materijalna sredstva i koji će ostaviti jamstva da će se u policiji ponašati onako kako bi trebalo, a ne onako kako su ovi do sada. Da. Stalno govorim ovi do sada, ovo je treći put, ali mi vidimo da je Hrvatska država
To je trebala biti težnja nastanje jedne nove države, uređenog prava, jedne nove mogućnosti. No, međutim, to je samo jedan otpadak, izgleda meni, od svega onoga što je prije bilo. Pa je tako država nastala na dugu od 4 milijarde dolara, u zajedničkom dugu bivše Jugoslavije, dijeljeno na 6 republika, to je nešto manje od 4 milijarde, a danas je država dugu 44 milijarde dolara. Vratimo se sadašnjem stanju. Trenutačno se prikupljaju potpisi, vama, vjerujem, neće biti problem 10.000 potpisa prikupiti, ali ulazite sasvim ravnopravno u tom smislu sa ostalim kandidatima. Mi smo taj broj potpisa skupili već prije godinu dana na način da imamo 25.000 članova. Znači, da nam je teško skupiti 10.000. No, međutim, u medijima se stalno prostoru pojedinci od njih 4 i kažu oni su to u pola dana skupili. Ja ne bih sad govorio detalje, no, međutim, narod mora biti upoznat na koji način djeluju te velike, u navodne znake, velike stranke, kako oni zloupotrebljavaju baze MUP-a i ostalo i na koji način prepisivaju podatke i cijelo vrijeme manipuliraju tom nacijom i cijelo vrijeme uporno tumače preko svojih medija, znači potplaćenih ljudi, da su oni ti veliki na koji bi trebalo posvećivati pažnju, a ovi drugi su nebitni mali, ono ovise o rodbini, o nekim drugim čimbenicima i tako. Kada bi bilo pravde u ovoj državi, kada bi narod shvatio što se zaista događa, narod bi izvrnio njihove štandove, ne bi im dao pravo da opće skuplje potpise, onemogućio bi i oni bi možda bili u zatvoru danas, tako se ne bi ni kandidirali. Ali mi imamo danas da javnost veliča pojedine ljude koji rade probleme. Bili ste u Zagrebu jučer također prikupljali potpise, kakva je bila sličica? Ste doživjeli od novinara možda neugodnosti, jer ste mi malo prije u razgovoru kazali da vas ne tretiraju potpuno jednako kao i druge kandidate. Žalosno je što ja u ovoj emisiji moram govoriti o tim drugim ljudima, mi bi trebali govoriti o sebi, našem programu, ali nekim novim stvarima, ali mogu i kazati to, mi svakodnevno obilazimo mjesta, gradove, jer nam je želja da se izravno smo u kontaktu sa biračima, s ljudima koji nas još možda i ne poznaju ili nam mediji nisu dali to pravo, da kažem, evo mi smo došli ovdje uzeti vašu potporu kao potpis. Znači mi imamo već 25.000 potpisa za razlog što imamo 25.000 članova, ali se želimo izravno kontaktirati i upoznati sa onima koji nisu čuli za nas. Da kažem, evo mi želimo vašu podršku da kroz vas riješimo vašu sudbinu. Za razliku od ovih koji kaže evo vam jednu jabuku, evo vam jednu naranču, evo vam 50 eura za potpis, da bi vas opet 4 godine, 5 godina pljačkali i lagali. I bili smo kod tih štandova jednostavno jedni kod drugih. Televizije sve snimaju 4 štanda, a ove drugih 10 štandova uopće ne snimaju. Ja pitam, evo mi smo ovdje, dajte i nas malo uzmite u kadar. Mm-hmm. Kažu oni, mi nismo dobili ovlaštenje, nismo dobili zadatak da ovama pišemo, da vas snimamo, nego ove ovdje. Dakle, rade potpuno razlika. To vam je slika ovoj državi. Dobro, gospodin Gnječ, kakav po vama budući predsjednik Republike treba biti? Ne misleći jasno na fizički izgled, nego zapravo koji bi mu trebali biti prioriteti i gdje Hrvatska treba jedriti i ploviti? Taj čovjek ili žena, nebitno, bi trebao biti neovisan od dosadašnjoj politici. Zato se javlja potreba za novim kandidatima, zato sam se i kandidirao za predsjednika, da kažem Hrvatska treba nove ljude, jer smo umorni od uvijek istih kandidata koji se nakačili na istu politiku. Pa mi imamo da je za vrijeme bivšeg sistema bila jedna vlast, pa onda je bila HDZ na vlasti, pa opet bila koalicijska vlast sa SDP-om i ostalima na vlasti, pa smo imali HDZ sa tim istima na vlasti, pa ćemo sada izgleda imati opet SDP sa tim istima na vlasti. Evo danas čujemo primjer, da se ne kačim za druge, ali kaže Đuro Đadović dala ostavku. Dala ostavku zato što nema više obraza ići treći put sa istima u koaliciju. Pa će dati drugom, evo tebi, pa sad ti imaj srama. Približi se, raskinu koaliciju s HDZ-om, približi se sa SDP-om. Znači, hrvatski predsjednik u budućnosti bi trebao biti neovisan o takvim politikama, o takvim ljudima. Trebao bi biti čovjek koji će ostati jamstvo. Da cjelokupna njegova dosadašnja imovina i buduća imovina se uplaćuje u proračun Republike Hrvatske ukoliko on ne ispuni očekivanje naroda. A danas smo vidjeli, cijelo vrijeme se diskutiramo s narodom koji preko medija kaže da predsjednik nema nikakve ovlasti. A Ustav Republike Hrvatske, kojega sam kupio prije pola sata u Narodnim novinama, u članku 97 do 107 opisuje ovlasti predsjednika Republike. Znači, dosadašnji predsjednik 10 godina nije koristio svoje ovlasti, dijelio je plijen sa vladama kojima je namještao mogućnost da budu vlast
i tako je bježao cjelokupne odgovornosti. Da sam ja bio zadnjih 10 godina predsjednik, ja bih samo pročitao Ustav, članke od 97 do 107, onda bih rekao, gospodo, vi ste došli na vlast 2003. godine, zatekli ste stanje 25 milijardi dolara, doveli ste do 44, na način da je autocesta kilometar bio 1 milijun eura, a vi ste ga naplaćivali 17 milijuna. Gdje je 16 milijuna eura po kilometru autoceste? Znači, vi niste zaslužili da dalje vodite državu, vas raspuštam, sazivam nove izbore i šaljem poruku naciji, nacijo, birajte one koji do sada nisu učitovali u pretvorbi, privatizaciji, u kriminalnim radnjama, koji vas nisu pljačkali, birajte nove ljude, stranke koje su osnovane od 2000. godine do danas. A svi oni koji su osnovani prije, sudjelovali su u bivšim vlastima, odgovorni su za ovako nakradno stanje u državi, govorili su više o preprodaji, a ne o proizvodnji, i njih treba sankcionirati, njih treba baciti u reportarnicu povijesti i onda ih fino optužiti, staviti na njihova mjesta, i danas bi država bila uređena bez ikakvih problema. Znači, smatram bez obzira na sve da je karika najvažnija predsjednik Republike Hrvatske, koji može utjecati u svojim ovlastima na vladu, na saborske zastupnike, na sve ostale niže dužnosnike, i onda bi stvar bila uređena, bilo bi sve u redu. A ovako nije ništa u redu. Ako nastavimo istim tempom, ako izaberemo ta četiri koje ono, o kojima oni stalno govore, a oni su debelo ovisni o tim ljudima, Hrvatska za 5 godina neće više postati. Evo, mi ćemo malo zasvirati pa se vraćamo u drugom dijelu razgovora. Svake noći za te Boga molim, divajući kamenu i drači, Kroacio ka mater te voli, umorna si ali mi ne plaći, sve ću pisme pokloniti tebi, sve žardine neka mi te kite, Kroacio, iz duše te ljubi, ja te volim ka i mati dite. Kroacio, iz duše te ljubi, ja te volim ka i mati dite. Još se sjećam oni riči, što mi uvijek priča čača. Nemoj sine nikud ići, tvoje kamen, maslina i drača, nek te rani korak ruba, kaplja vina zrno soli, nek ti kušin bude stina, al Hrvatsku si ne voli. Sviraće ti pivati slavuji, sviraće ti moje mandoline, svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš voljeni moj sine. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš voljeni moj sine. Još se sjećam ovi riči, što mi uvijek priča čača. Nemoj sine nikud ići, tvoje kamer, maslina i drača. Još se sjećam oni riči. E, tako, slušali smo Hrvatski iz duše te ljubim. Ovo je inače himna vaše gospodarske stranke, je li? Spomenuli ste, na čelu ste stranke, 25.000 većinom mlađih ljudi, obrazovanih ljudi, u nekoliko gradova Hrvatske imate svoje podružnice, možda još nešto kazati o njoj. Treba reći da je gospodarska stranka osnovana s namjerom
preuzimanja vlasti u Republici Hrvatskoj. Jer oni koji su do sada vodili ovu državu, odveli su je u propast. Gospodarstvo je jedina činjenica, za razliku od ostalih demagogija, pa je zato potrebno otvoriti mogućnost proizvodnje, dovesti strane investicije u državu, tako otvoriti tvornice i proizvoditi hranu i sve ostalo što je ovdje moguće proizvoditi, jer Hrvatska je jedna od najčistijih oaza, ajmo reći, svijeta, jer tu se može proizvoditi dosta zdrave hrane, imamo pitku vodu, najpitkiju vodu, najčistiju vodu u svijetu i to su naši potencijali kojima mi možemo doći do 6 puta većeg proračuna Republike Hrvatske nego što je danas. Danas je oko 100 milijardi kuna, a on bi mogao biti po svemu tome, po svim našim procjenama, po našem programu 660 milijuna kuna i na takav način možemo ostvariti 10 glavnih točaka, zaštititi sve slojeve ovoga društva od nerođenog djeteta, majke trudne 6 mjeseci do 18. godine obitelj treba podržati 1000 kuna po djetetu. Da bi tako obitelj bila na okupu, da bi majka mogla skrbiti o svojoj djeci ili imati izbora, ići će raditi, pa platiti nekoga za ti 1000 kuna da čuva djecu, skrbi o djeci, uči djecu i tako dalje, drži na okupu, ili će ona ostati doma, biti plaćena, imati 4-5 djece, pa imati 5-6 tisuća kuna mjesečno, tako do punoljetnosti djece, da bi moglo podržati taj segment obitelji. I tako dalje, radnici, sve ostalo, do umirovljenika, gdje bi trebali imati jedinstvenu mirovinu od 2 puta više novaca od košarice dnevne, mjesečne košarice. Znači, mi smatramo da bi mirovina trebala biti kategorija podrške tih ljudi, a ne dioba nečega što su oni možda uplaćivali. Znači, oni su uplaćivali do sada u mirovinski fond, a taj mirovinski fond je otišao u drugom smjeru. Dovodilo se da imamo danas veliku populaciju gladnih ljudi. Znači, imali smo krive stajalište, krive činjenice na bazi gospodarstva, na bazi ekonomije, na bazi brojeva, na bazi činjenica. Mi trebamo imati drugačiju budućnost. Kako vaša stranka gleda na otvaranje novih radnih mjesta, kako pojačati gospodarstvo, taj najvitalniji dio društva? Pa mi znamo da Hrvatska država, jedni neozbiljni ljudi danas koji su vodili ovu državu i koji su u oporbi, oni smatraju da treba isključiti hrvatsku dijasporu iz hrvatske države. Hrvatska dijaspora je važan segment hrvatske države na način da bi ti ljudi koji su morali davno otići trbuhom za kruhom vratiti državu, otvoriti neke poduzeća, neka radna mjesta, ali do sada je to bilo nemogućavano iz razloga što dosadašnji političari ne žele svježu krv, zdrave mentalitete, radne ljude, jer se to pokaza da su oni sasvim suprotni svemu tome. I na taj način, kada ti ljudi investiraju početni kapital u državu, bit će oslobođeni neko vrijeme plaćanja, davanja obaveza PDV-a i na takav način možemo stvoriti puno novih radnih mjesta, proizvodnih radnih mjesta, jer proizvodnja je isto jedna činjenica, a preprodaja sve drugo je kratkoročna laž. Evo, sad ste opisali možda situaciju u Hrvatskoj, kako bi ona trebala biti i na koji način može biti bolje u njoj. Koliko zapravo infantilnost ili neagilnost predsjednika Republike dovodi do situacije u Hrvatskoj kakva je, onako siva, sumorna, bez dodatnih zapošljavanja i slično? Predsjednik Republike, rekli smo malo prije, prva karika u lancu vlasti. Zašto? Zato što je on biran od 51% do sada, kaže, izašli ih, kaže, na izbore, a ja bi to promijenio u 51% od 51% upisanih birača. Znači, ako je on biran od 51% upisanih birača, onda on ima i najveća ovlast, onda on ima i najveću odgovornost, jer je dobio i najviše potpore od svih drugih, razliku saborskog zastupnika koji dobije samo 5% glasova izašlih birača u toj izbornoj jedinici. To je negdje oko 10.000 glasova. Dobiti 2 milijuna glasova hrvatskih birača znači imati i najveću odgovornost u svemu tome što se događa. Ono što smo imali do sada, to je bila jedna velika nakarada, to je bila jedna velika predstava, to nije bilo stvarna činjenica. Da smo imali do sada pravog predsjednika, neovisno o svih zbivanjima koji se događaju zadnjih 100 godina na ovim prostorima, mi bi imali i ispod njega po vertikali sve druge normalne činjenice. Danas bi ova država cvala kao što i može cvasti svojim resursima, a ne bila pred kolapsom. Što vas očekuje u sljedećih ovih, pod pretpostavkom, ono jasno da ćete imati 10.000 potpisa u sljedećih mjesec dana, s obzirom da je prvi krug izbora 27. prosinca? Ja ću otvoreno reći ovdje u medijima, a to ću ponavljati više puta da se to dobro čuje,
Mi nismo ljudi bez glavi repa, mi točno poznajemo činjenice u ovoj državi. A ova država je i većino narod, čas iznimkama, zaluđena navijanjem onih koji svakodnevno vide kroz medije. A rekli smo, ko su ti ljudi, ko su mediji danas većinom, čas iznimkama u državi. Mi nismo u zabludi da bi mi smatrali da ćemo mi taj narod preko noći okrenuti i uvjeriti i obrazovati i sve ono što oni većinom časnicima kažem nisu, ali mi želimo 39 dana iskoristiti našega zakonitog, ustavnog, besplatnog prostora, jer ove 4 godine to nemamo, nikako to u normali nemamo jer su mediji premreženi, ne daju nam mogućnost da se izjavimo, ali ovdje po zakonu imamo iskoristiti kandidaturu za predsjednika da 39 dana obrazujemo narod, većinom birače, da pošljemo poruku da sve ono što smo do sada imali, da to ne valja, da to nakaradno, da je to dovelo do enormnog duga, da je to dalo mogućnost mnogima da operu silne novce kroz državne investicije. Naše su novce pretočili u svoje, nisu imali za gaće, sada su bogataši. Mi želimo poslati poruku, evo i nas, evo drugačijih, evo ljudi koji žele poimati budućnost na osnovu činjenica i brojeva, evo oni koji imaju viziju, evo izabranika hrvatskog naroda da kažu ono što bi trebalo govoriti, da kažu ono što je činjenica, a ne da pušimo, da prostan izrazu, uvijek kratkoročne laži i to nas dovodi do ovoga u čemu jesmo. Da. Kako komentirate pojavu tih raznolikih predsjedničkih kandidata, glumci, pjevači, aktualni političari, pa čak i neki koji se nikad nisu bavili politikom i slično? Lijepo pitanje. U državi je do sada opet uvreženo krivo pravilo da se samo netko može kandidirati, a neko ne može. Pojedini ljudi, njih stotinjak, bi htjeli da mi svi ostali 4,5 miliona, 4,400 ostalih budemo njihovi najamni radnici. E, neće moći. Zašto? Zato što u istom ustavu kojega su oni napravili, koji je, kako bi ja rekao, baštenik ostalih svjetskih i europskih ustava, kaže da svaki punoljetan građan ove države može biti biran i birati. Onda zašto se mi čudimo zašto ima puno kandidata za predsjednika? Pa ja bi da svi budemo kandidati za predsjednika, koji imamo 18 godina i dalje, zašto da se između njih izabere najbolji, a ne 4 su važna, a ovi drugi svi nevažni. 4 su nevažna, a svi su drugi važni. Zašto? Jer su upravo ta 4 opljačkali ovu državu i doveli je do ovakvog situacije. Da. Sa 4 na 44 milijarde dolara. Možete li vi to zamisliti što to znači? Bližimo se polako kraju. Gospodine Gnječ, prvi izborni krug, pretpostavlja se da će biti po nekim analizama i drugi, je 27. prosinca. Što očekujete? Evo, vi ste jedan od kandidata za budućeg predsjednika Republike Hrvatske. 14, 15 imena je do sad u opticaju, možda još se koje do 18. iskristalizira na političkoj sceni, ovaj medijskoj. Onako, što očekujete i kakve bi vaše bile poruke biračima? Poznato je pravilo, opet pravilo, a trebalo biti iznimka, da se izbori raspisuju kad je najnezgodnije hrvatskom narodu biti na mjestu događaja i birati zdravim razumom. 27. prosinac nije trebao biti pravi datum za predsjedničke izbore iz razloga što tada većina ljudi su na putu, zaokupljeni su nekim drugim obavezama, ali igra se sve na ono da se ponovo događa u državi što se događalo. Ja smatram da će ovaj sljedeći neki drugi put, jer ćemo mi uvijek biti uporni, pa mi imamo 40 godina mogućnosti da dođemo u mogućnost upraviti ovom državom, da će tada narod, ako ne tada, jedan od drugih puta konačno se probuditi i reći ne onima koji su se do sad provjereno dokazali da su negativci, da su potkupljivci, da su lažnjaci i sve ostalo što bi ja sam mogao negativno konceptu reći, ali možda oni nisu zaslužili ovdje moga vremenskog perioda da to kažem. Ali smatram da nakon tih, u ovih 40 godina, ako mi ikad dođemo u mogućnost da upravimo državom, donijet ćemo dvije važne odluke. Što prije bi to bilo dobro za narod, ali ako ne, kad god bude. A to su da oni koji su do sada bili na vlasti 100 godina, više nikad ne smije se baviti javnim radom. Jer su oni svojim nezalaganjem, neznanjem, podkupljivosti, podmitljivošću i svim ostalim nakaradnim radnjama doveli do ove situacije i da njihova imovina koju oni posjeduju, a to je upravo ove 44 milijarde dolara, ako ne minimalno 30, da se uplati u proračun Republike Hrvatske. I onda je Hrvatska na konju. Nije Hrvatska onda u dugu, Hrvatska je u dobrom plusu. I da će tada omogućiti novim ljudima
da pokažu što oni znaju. Da, jer ovi su sami kraj. Namjeravate li prikupljati potpise u kraljevskom gradu Kninu? I u Kninu i na mnogim mjestima diljem države, bit će naši štandovi, bit će naši ljudi, volonteri, naši članovi i dat će mogućnost ljudima, narodu, našim biračima, našim mi prije svega sve njih poštivamo i želimo im dati mogućnost da podrže sve ovo što mi radimo. Kažem, možda je manje bitno dobiti njihov potpis da bi se mogli kandidirati, jer mi to već možemo, koliko je bitno da vidimo njihovu podršku za ovo sve o čemu mi pričamo i ono što je važno za budućnost, a ne da se kupe za jednu jabuku, jednu naranču ili 50 eura kratkoročno, a onda ih ostali 4-5 godina dugoročno i u mnogim većim iznosima otkidaju, pokradaju i tako. Da. Poštovani slušatelji, bio je jedan od predsjedničkih kandidata za budućeg predsjednika Republike u našem studiju, gospodin Stjepan Gnječ. Zahvaljujem na razgovoru. Hvala vama.